Dobar dan poštovani gledatelji i dobrodošli u emisiju Metropola. Crveni nosovi klaunovi doktori zbog pandemije koronavirusa nažalost ne mogu posjećivati djecu u bolnicama kao niti štićenike domova za starije osobe. Stoga su svoje aktivnosti odlučili preseliti online na društvene mreže. O kojim aktivnosti na točno riječ otkriće vam moj današnji gost Nikola Dabac, umjetnički direktor Crvenih nosova. Dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan i hvala vam što ste me pozvali, odnosno nas Crvene nosove. Idemo za početak na onu jednu lijepu priču. Osnovali ste se, odnosno pokrenuli ste udrugu prije gotovo desetljeće. Ove godine 10. jubilarna godišnjica. Kako je došlo do toga i kako ste se uopće okupili? Pa sve u stvari počelo prije 10 godina, gdje je Zoran Vukić pokrenuo, u stvari mi smo dio organizacije Red Noses International sa sjedištem u Beču. I trenutno danas smo jedna od 11 partner organizacija koje djeluje, znači to su različitih 11 zemalja. I počelo je sve sa dva klauna, odnosno 4, dva muška i dva ženska. I eto, danas smo došli do 26 profesionalno educiranih klaunova doktora i djelujemo po 14 bolnica po cijeloj Hrvatskoj i 7 domova za starije. Moram vas svakako pitati, riječ je o umjetnicima, ali tako? Ili su to, kako se postaje zapravo klaun? Da, to su u stvari sve umjetnici, izvedbene umjetnosti, glumci, glazbenici. Mi imamo za to predviđenu audiciju prije nego što, znači, klaun, doktor se ne može postati samo tako, naravno mora proći tu audiciju i onda mu predstoji u stvari dugogodišnja edukacija, u stvari mi kažemo cjeloživotna edukacija. I koji su to talenti koje moraju posjedovati da bi uopće ušli i bili dio vašeg tima? Pa bitno je u stvari da svi klaunovi doktori, mislim, mi na kraju krajeva kad je audicija i kad raspišemo audiciju, pozovemo sve, ali vrlo je bitno da ima neko scensko iskustvo svaki kandidat, jel? To je ono bitno zato što na kraju krajeva scena je ono gdje mi jesmo. Ali naravno neki imaju veliki talent i možda i nemaju scensko iskustvo, ali na početku mi pokušamo to vidjeti kod njih i prepoznati i onda ih i uzeti unutra. Danas, iako je sjedište u Zagrebu, vi djelujete na području, neću reći cijele Hrvatske, ali u većim gradovima u Hrvatskoj. Da, u stvari timove krenuli smo iz Zagreba, onda smo razvijali timove u Osijeku, Splitu i Rijeci u stvari. I dobra vijest je da zapravo klaunovi su honorirani. Da, to je vrlo često pitanje, jesmo li mi volonteri. Nismo, mi smo honorirani, u stvari honoriramo se iz donacija najviše građana i ovim putem ću zahvaliti građanima na tome. Još ću to spomenuti nekoliko puta, zato što u stvari da nema donacija građana ne bi bilo ni nas. Moram vas pitati kako izgleda, vi posjećujete naravno i bolnice i domove za starije osobe, to je različita publika, iako su veseli i iskreno reagiraju jedni i drugi, no koja je razlika? Kad dođete u bolnicu, kako otprilike izgleda vaša posjeta djeci? Pa da, zato tu i kreće ta priča edukacije, zašto klaunovi doktori, zašto smo plaćeni, zato što u stvari biti profesionalac nije lako. Evo, zamislite sad samo to da dođete u bolnicu i imate djecu od, recimo, od 0 do 18, što ja kažem. I različito je, u stvari, djelovati pred djetetom od 3 godine, 5, 7, isto tako tineđer od 16 godina. Različit oblik humora moramo isto tako prezentirati. A još k tome moramo i proći sve te bolničke procedure, zato što to gdje mi djelujemo, bolnica, nije ono uobičajeno okruženje definitivno. I ovim putem bi isto tako i zahvalio u stvari i liječnicima i cjelokupnom medicinskom osoblju, zato što u vrijeme kad smo mi bili prisutni do ove pandemije koronavirusa, korisnici nisu samo djeca u stvari, korisnici su i roditelji i s druge strane u stvari i medicinsko osoblje.
koje mi znamo koji je njihov rad i cijenimo ga, ali isto tako konstantno komuniciramo da želimo da ta suradnja između nas i njih bude što bolja. Jer, evo, zamislite recimo dijete vadi krv i znate što prolazi u stvari medicinsko osoblje sa djecom cijelo vrijeme prilikom takvog nekog vađanja krvi. I sad, u stvari, kad smo mi prisutni, olakšavamo uvelike. I mi želimo da oni to prepoznaju isto tako. Znači, ne samo da djeca budu vesela, nego da to medicinsko osoblje u stvari prepozna koliko njima olakšavamo na neki način, koliko im želimo olakšati taj posao. A i na neki način zaborave svoje dijagnoze. I zaborave svoje dijagnoze, to je definitivno. Moramo se osvrnuti na starije osobe. Što njih zapravo čini sretnim, odnosno na koji način njih uveseljavate? E, i to sam htio da spomenuti. I sad, to je bilo što se tiče djece, a još imamo znači i starije u domovima gdje je pristup njima definitivno drugačiji na neki način. Zato što oni traže neki drugi oblik komunikacije, treba biti prema njima treba biti nježan najviše. To je ono što oni traže. Treba ih saslušati, treba ih zagrliti, ne sad, u ovom trenutku. Ali i naravno i za to se educiraju klaunovi doktori da znaju kako se na kraju krajeva ponašati u domovima sa starijima. Upravo zbog pandemije koronavirusa vi ste odlučili svoje aktivnosti trenutno zamrznuti, što je i logično, ali ste ih odlučili preseliti online. Što to točno znači? Pa šta znači? Znači da u trenutku kad smo došli svi, kad smo krenuli sa karantenom, započeli smo proaktivno razmišljati šta napraviti, kako doći do naših korisnika, odnosno djece, jel? I starijih. Naravno da smo preko društvenih mreža, to je ono najbliže što možemo napraviti. Preko društvenih mreža smo počeli djelovati. Prvo što smo počeli raditi su ti kratki videići gdje smo u stvari svaki klaun snimi jedan video sa nekim klaunskim skečem i to u nekoj produkciji. Mi to praktički stavimo na YouTube kanal, na Facebook i na Instagram i svaki, evo sad smo postavili tako da svaki ponedjeljak, srijedu i petak ide taj kratki video. Isto tako imamo i Facebook, preko Facebook live-a imamo javljanje tri puta tjedno, znači utorak, četvrtak i subota se jedan klaun, svaki dan jedan klaun se javlja preko Facebook live-a, uživo, kao što Facebook live samo ime kaže. Uživo se javlja klaun u 15:30 i 20 minuta zabavlja djecu, odnosno svi koji gledaju. Moram vas pitati kako će onda djeca, ali i starije osobe doći do tog sadržaja s obzirom da je Facebook nekako više namijenjen, a recimo punoljetnoj generaciji pa tamo do 60-70 godina? Ovako, mislim, to je sad s čim smo mi krenuli. Facebook, uh-huh. Facebook live javljanje, djeca naravno preko roditelja, mi to pokušavamo komunicirati i pokušavamo cijelo vrijeme informirati sve naše korisnike gdje nas mogu gledati. Ali isto tako, u stvari, to je dobro pitanje što ste rekli, jer mi sad razmišljamo o tome proaktivno kako u stvari doprijeti ponovo u bolnice, direktno u bolnice. Mislim, sad je širi krug korisnika, je definitivno širi u ovoj situaciji, kriznoj situaciji. Međutim, mislim, ipak moramo vratiti našoj misiji, a to je u stvari donošenje smijeha i radosti u bolnici djeci kojima je u stvari to najpotrebnije. Jel? Kako se zapravo ova pandemija koronavirusa odrazila na vaše poslovanje? Jesu li vam potrebne možda nekakve donacije građana kako bi opstali? Pa donacije su nam uvijek potrebne. To još jednom spominjem i zahvaljujem još jednom našim donatorima. Ali mi krećemo iz te naše misije, da stvarno ono, sa svim srcem želimo doprijeti do naše djece i starijih. A donatori, odnosno roditelji, to stvarno prepoznaju. I sad stalno dobivamo reakcije roditelja da je super način u ovim kriznim vremenima kad ne možemo biti prisutni u bolnicama, da smo super način odabrali, da nas gledaju stalno i da, jer praktički
praktički mi, kažem, naš korisnik, roditelj, je isto tako, tu dobiva neki optimizam i sreću kroz nas i kažu da djeca isto tako gledaju po par puta te lajvove dnevno, ovoga kad smo prisutni, tako da ono, super su reakcije. I na kraju se to vidi po donacijama. Do sada ste učinili sretnim više od oko 165 tisuća djece, nije tako. To mala brojka. Recite mi, kad prođe pandemija koronavirusa, koliko vi zapravo često posjećujete bolnicu? Pa mi posjećujemo sad, neka brojka vam je otprilike 54 vizite mjesečno imamo, znači po cijeloj Hrvatskoj. Znači mi smo prisutni u stvari svaki dan, imamo redovne vizite od ponedjeljka do petka po svim bolnicama, odnosno po većinu bolnica smo sad već doprili, a ta krajnja misija u stvari nam je da budemo prisutni u svakoj bolnici za svako bolesno dijete, svaki dan ako će biti moguće. Moramo se osvrnuti na etički kodeks klaunova doktora. Što to točno znači? Pa etički kodeks, pa mi moramo ipak imati neke naše smjernice ponašanja. Kao što sam, još bih spomenuo isto tako profesionalno djelovanje klaunova doktora, znači uzima u obzir da od kad klaun doktor dođe u crvene nosove, kad bude primljen, u sljedećih 5 godina on mora kroz neki kurikulum dobiti certifikat. On mora postati certificirani klaun doktor. To znači da osim umjetničkih radionica i osim umjetničkog napretka, on mora isto tako voditi računa, odnosno mora ići na predavanja sociologija, psihologija, pedagogija i još sad da ne nabrajam što sve. Znači, stvarno nije jednostavno i složeno je biti klaun doktor i dobiti certifikat na kraju krajeva, jel? Etički kodeks je sve te neke smjernice ponašanja, higijene i svašta nešto što unutra spada. No? Moramo svakako priupitati što je s onom djecom koja nažalost dulje borave u bolnicama, kako oni reagiraju kad vas vide već po nekoliko puta? Pa u biti sva djeca... Čekaju zapravo vaš dolazak? Da, to se sjećam baš od početka, što je meni otvorilo isto tako, otvorilo je moj pogled na sve kad smo, jer sam razmišljao, mi smo sad tu, ok, došli smo kod te djece, taj trenutak, dobro, mi sad njih veselimo, ali šta ono ostalo vrijeme, ali to mi je bilo super kad sam dobio povratnu informaciju, u stvari da, ne znam, jedan četvrtak sam bio u bolnici i sljedeći četvrtak mi je jedna sestra rekla u stvari, pa ajde, di ste vi više? Jer djeca vas od prošlog četvrtka čekaju u stvari i nacrtali su ne znam koliko radova vas i konstantno su cijelo vrijeme, znači tih tjedan dana su oni bili čekali. Praktički čekali nas i to je, ja mislim, ono najbolje što opisuje nas. Jel? Da li vi isključivo posjećujete djecu koja su bolesna i u bolnicama ili također ih posjećujete? Mogu li vas, na primjer, roditelji angažirati ako imaju rođendansku proslavu, bit će 20-30 djece, možete li zapravo njih razveseliti? Pa u stvari, kao što sam rekao, naša misija je odnosno biti prisutni u bolnicama sa bolesnom djecom. Osim tih redovnih programa, mi još imamo i nekakve različite programe, odnosno sa djecom sa poteškoćama u razvoju, isto tako sa teškoćama u razvoju, isto tako djelujemo, recimo Karavan orkestar se zove taj jedan program gdje su 3 klauna, izvode predstavu od pola sata, idemo po ustanovama isto tako tokom cijele godine, po cijeloj Hrvatskoj, ali osim toga u stvari mi možemo privatno djelovati po rođendanima ili tako nešto, ali još jednom ponavljam, u stvari naša misija su bolnice i domovi za starije. Kad ste se osvrnuli na program, ima više različitih vrsta programa, ja ću nabrojati samo neke. To je dječji program, program za starije i nemoćne osobe, Circus Pacientus, jednog vrlo veselog naziva, Karavan orkestra ste spomenuli, Circus Variante, Humor u zdravstvu. Circus Variete. Varijete. Ispričavam se. Humor u zdravstvu, intenzivan smijeh, ali i program za krizne situacije. Možete mi reći koje su to krizne situacije?
Pa krizne situacije su u stvari, to je na bazi internacionalni taj program, odnosno kao što sam rekao, mi smo dio Red Noses International koji uključuje, svi zajedno smo 11 država, 11 partner organizacija. Krizne situacije su primjerice izbjeglice ne znam, u Grčkoj i onda se recimo stvara tim Red Noses International u svojoj centrali, stvaraju tim od svih ukupno od svih klaunova u svih 11 partner organizacija, stvaraju se timovi od recimo troje klaunova sa svojim nekim četvrtim režiserom takozvanim i oni praktički onda idu na mjesec dana na krizno područje, primjerice u Grčku. To je onako laički da vam prikažem kako to izgleda. Dakle, u svim državama zapravo manje više vi imate sličan program. Mi imamo u stvari svi isti program, zato jesmo dio iste organizacije Red Noses International, gdje isto tako se održavaju te umjetničke radionice tokom godine. Na početku godine dobimo raspored radionica i onda klaunovi iz svake države u stvari idu na te radionice, svi zajedno smo tamo, recimo maksimum 20 klaunova je na jednoj radionici. I da, osim umjetničkog djelovanja, svi imamo i taj isto tako kurikulum i na kraju postajemo certificirani i to je to. Za one koji nikad nisu bili klaunovi, je li to teško? Pa evo, ne znam, sad vi prosudite kroz ovo što sam vam rekao, ali ništa nije teško kad nešto volite, definitivno, ali nije ni jednostavno. Sama ta edukacija, zato i jesmo profesionalci, zato i jesmo plaćeni, honoriramo u stvari sve klaunove, zato što ta edukacija traje cijelo vrijeme, definitivno. I klaunska umjetnost spada u glumačku neku, jel, branšu, je vrlo teška, definitivno, zato što klaun u stvari ovisi o publici na neki način. I kad je klaun u problemu, to je ono što publika voli i klaun praktički mora svoju emociju uvijek na neki način iznest van, pošto poto, koliko god mu bilo neugodno, jer to je ono on živi, odnosno ono što publika prepoznaje kao nešto dobro. Jel? Gdje ste za sada imali najviše publike? Bolnicama. Dobro, ali to je po odjelima. Jeste li ikad imali neku dvoranu gdje su se oni svi spustili zajedno pa ste imali predstavu za njih? Pa mi praktički ne djelujemo, mislim, mi djelujemo kroz te redovne vizite. Mi bi zato htjeli doprijeti do svake bolničke sobe, do svakog djeteta. To je ono najbitnije. Naravno, mi imamo sad različite nekakve evente ili nešto. To je u manjem broju, naravno, ali najviše u stvari mi pojedinačno djelujemo. Kažem, bilo bi najbolje kad bi mogao svaki klaun za jedno dijete djelovati, to bi bilo ono super. Moram vas pitati, od ovih svih navedenih različitih vrsta programa, postoje li neki omiljeni djeci? Pa praktički, kažem, recimo Karavan orkestar od tih posebnih programa je, mi idemo tamo kod djece sa poteškoćama u razvoju. Zatim Cirkus Varijete, to smo rekli, odnosno Cirkus Pacientus, da ostanemo na djeci. Cirkus Pacientus je, zato se i zove poseban program i to se zovu sve posebni programi, jer svaki nudi nešto drugačije. Jel? Cirkus Pacientus, prisutni smo cijeli tjedan sa djecom u bolnicama. I praktički njih educiramo tokom cijelog tjedna, svaki dan dolazimo u bolnicu, educiramo ih tim nekim vještinama koje mi moramo isto tako savladati. Znači oni postaju u tom trenutku mađioničari, žongleri, glumci svakakvi, plesači ili nemam pojma. I na kraju peti dan u stvari oni to prezentiraju pred publikom, pred cijelom bolnicom, odnosno napravimo cijelu scenu, imamo paravan, glazbu, balončiće, dim, svašta nešta i onda oni postaju u stvari zvijezde. To je lijepo. Moram vas pitati, tko sve može postati klaun doktor? Postoji li možda dobna granica za to? Pa na neki način postoji, isto tako odredbama nekim, postoji 23 godine. Ispod 23 godine u stvari ne možemo primiti, jer ipak to djelovanje u bolnici zahtijeva neku ozbiljnost i kažem, tu postoji i psihologija, sociologija, pedagogija i zrelost čovjeka u stvari
je neka procjena da ispod 23 godine ne bi mogao biti klaun doktor još. Ima i žena među klaunovima, to nije isključivo muško zanimanje, je li tako? Naravno, pa da. Da, bez klaunesa, naravno, ne bi nas bilo. Da, imamo klaunese i klaunove. I u osnovi na početku je postavljeno sve da, mislim, zamišljeno je tako da bi bilo uvijek super da bude u klaunskoj viziti, koji je, klaunska vizita je u stvari klaun duo. I u tom klaun duo je u stvari bilo dobro da bude i muško i žensko. I klaunesa i klaun. Jel? I koliko sam shvatila, dakle, klaun i klaunesa tjedan dana zapravo posjećuju djecu na istim odjelima i zapravo stvaraju s njima nekakvu tu komunikaciju i bliskost. Da, svaki dan. Znači, mi smo svaki dan u drugoj bolnici. Imamo, na početku mjeseca se radi raspored za sljedeći mjesec. Parovi se ovoga stavljaju točno, jer klaunovi točno moraju znati svoj raspored kad koji klaun djeluje gdje, u kojoj bolnici. I svaki dan smo, znači svaki klaunski par je u nekoj drugoj bolnici u stvari. I moram vas pitati nešto zapravo šaljivo. Kada se neko pita što ste po zanimanju, vi kažete klaun. Da. I kako oni reagiraju na to? Da, jer to nije na našim prostorima još u stvari. Mi smo prva takva organizacija i mi pokušavamo tu klaunsku umjetnost dovesti i baš tim certificiranjem do toga da stvarno ljudi nas prepoznaju kao neku profesiju. I ja znam da je to sad još malo čudno, ali nadam se evo kroz sljedećih 10 godina da će javnost stvarno znati za nas ono, da je to profesija i da kad kažemo da smo klaunovi, da točno znaju što jesmo. Ali da ta profesija treba biti također i poziv. I poziv, bravo. Nikola, hvala vam puno na razgovoru. Hvala vama i ja bih još jednom zahvalio svim našim donatorima. Također bi se zahvalio kroz ovo krizno razdoblje svom medicinskom osoblju i liječnicima, jer stvarno ovo je jako, jako ono, velik posao što odrađuju. I kažem još jednom donatorima, pratite nas na društvenim mrežama, naše djelovanje. Mi ćemo pokušati što više davati vama. A to su Facebook i Instagram, ili? Facebook, Instagram i YouTube. Tako. Super, hvala vam još jednom. Poštovani gledatelji, došli smo do samog kraja emisije. S vama smo ponovno u istom terminu za točno tjedan dana. A do tada srdačan pozdrav!